Pozdrav, ja sam Boran Rišković i trener sam vještina pregovaranja. U ovom videu ćemo pričati o inicijalnom razgovoru s klijentom. Dakle, kako da klijent sam sebi prodaje našu uslugu ili proizvod. Prije par tjedana sam imao besplatne konzultacije kao poklon svojoj newsletter zajednici. Iako je bilo dosta ljudi na konzultacijama u vezi razgovora sa šefom, to je traženje povišice, popriličan je broj bio i broj vlasnika tvrtki koji su muku mučili u razgovoru s klijentima. Sad, iako sam već snimao masu videa o razgovoru sa šefom i traženja povišice, odlučio sam upravo iz toga snimiti jedan video o razgovoru s klijentima. To je kako bi ti olakšao razgovor s klijentima. I koji su to sve načini pomoću kojih možemo navesti klijenta da on priča, a ne mi. Pri čemu nam naravno otkriva sve bitne informacije i kako je moguće da zapravo klijent prodaje sam sebi našu uslugu ili proizvod. Ok, prije svega, primijetio sam najveću grešku koju radimo kod toga razgovora. A to je pričamo o svome proizvodu. Nema ništa loše u tome, ali problem je što previše pričamo, a premalo slušamo. Znam, stalno se ponavljam, sve stoji, ali problem je u tome što imamo svoju sliku što bi klijentu moglo biti bitno. I ta slika može biti donekle točna, ali može i daleko biti od istine. I ono u čemu je greška je što mi krenemo odmah s određenom pretpostavkom. Šta je to klijentu bitno? Mi već znamo šta je to. I onda pričamo sve to zašto bi njemu dobrodošlo, zašto njemu treba, ali problem je ovoga što mi samo pogađamo. Jednako kao kad, na primjer, prodajemo osiguranje. I sad komuniciram klijentu kako u tom paketu osiguranja ima i osiguranje za kuću, potresa, osiguranje auta, njemu to uopće možda ništa nije potrebno. Njemu treba životno osiguranje. A ja tu pričam, ubijam se i milijun drugih stvari koje njemu možda uopće nisu bitne. Možda nema čovjek nekretninu, možda nema ni auto. A ne znamo to jer nismo pitali. Iako neke od stvari koje kažemo budu bitne, velika većina mu neće biti bitne. A što radimo kada nam nešto nije bitno? Šta sami radimo kada nam nešto pričaš nam nije bitno? Gubimo pažnju. Dakle, ako nam sugovornik priča nešto što nas uopće ne interesira i nešto što nam ni na koji način ne privlači interes ili pažnju, gubimo ga jednostavno. I na taj način mi, što to radimo, gubimo klijenta i trošimo uzaludnu energiju na objašnjavanje. Dakle, ako uđemo sa pretpostavkom što je bitno i odmah iz nje krenemo pričati, to je kao da za vrijeme kiše uzmemo onu čašicu za rakiju i pokušavamo napuniti ju kišom. Dakle, potpun gubitak vremena i energije. Dakle, umjesto toga ćemo napraviti jedan bazen u kojemu ćemo skupljati kišnicu tako da imamo i više nego dovoljno. Da imamo za piće, tuširanje, zalijevanje dvorišta, tako dalje. Dakle, isto to je i sa informacijama. Pustit ćemo klijenta neka priča. Neka on daje sve potrebne informacije. Samo neka pada u bazen. Nakon čega ćemo mi samo odabrati s kojom od dobivenih informacija ćemo mu servirati, to jest prezentirati svoju uslugu ili proizvod. Ali kroz informacije koje nam je on dao. Dakle, prvo, trebamo saznati zašto klijent uopće razgovara s nama. Koji su to njegovi motivi, što ga muči, što bi htio poboljšati, popraviti i tako dalje. Koji su stvarne klijentove boljke i koji su to njegovi okidači. Kako to radimo? Pa naravno, postavljanjem pitanja. Prvo pitanje koje uvijek postavim je kako ste došli do mene. Dakle, na ovaj način saznajem znaju li oni išta o mojoj usluzi ili su slučajno naišli na mene. Što mi daje informaciju o tome znaju li nekakve osnove o ovome o čemu pričam, to jest o mojem proizvodu ili usluzi, što mi pomaže ujedno da ne idem možda u previše detalje, nego ostanem općenitome, a jednako tako i žele li oni stvarno surađivati sa mnom. Sljedeće pitanje je kako ste zamislili ovu suradnju ili kako bi voljeli da izgleda ova suradnja. Dakle, ovime saznajemo želi li klijent samo iz nas izvući nekakve informacije, želi samo se konzultirati besplatno s nama ili stvarno ima namjeru surađivati. Dakle, osoba koja ima namjeru surađivati s tobom već ima određenu sliku u glavi. Kako želi da to otprilike izgleda. Jednako kao kad kupujemo nešto, ne znam, laptop ili mobitel, imamo sliku kako bi otprilike htjeli da taj laptop izgleda. Dakle, osoba koja nije imala namjeru surađivati, nije imala sliku, to jest percepciju suradnje. A to ćeš uvidjeti ovim pitanjem.
Također, kada ti krene opisivati kako je zamislila da izgleda ova suradnja, onda će ti svoja očekivanja reći. Dakle, onda će ti što stvarno zna o tvojoj usluzi ili proizvodu i sama ću jedno i sebi verbalizirati kako želi da to izgleda. Jer nije isto kada mi nešto u svojoj glavi zamislimo i to ostane u glavi ili kada to trebamo izreći. Tek onda shvatimo koliko je nešto zapravo ostvarivo ili neostvarivo, realno, nerealno. Tek nakon što dobijem odgovor, onda bi im tek prepričao. Dakle, kad dobijem taj odgovor od toga, i onda bi im prepričao ili parafrazirao sve to što su mi rekli. Zašto ovo radim? Koliko puta nam se dogodilo da kažemo neke svoje želje, potrebe, očekivanja i kada nam druga strana to samo vrati, ponovi za nama, shvatimo da nije baš realno da se to sve na taj način napravi. Daću vam svoj primjer razgovora s tvrtkom. Dakle, tvrtka kaže, hoće da mi dignete prodaj za 40% unutar mjesec dana. Ok, ako sam dobro shvatio, hoćete da vam unutar mjesec dana dignem prodaj za 40%. Da. A koliko vam je prosječni porast prodaja unutar mjesec dana? 8%. Aha. Dakle, ako sam dobro shvatio, vaš prosječni porast prodaja je 8%, a vi hoćete da podignem za 40%. Točnije 5 puta više. Nakon čega se druga strana pala smijati. Jer u većini slučajeva shvati koliko je zapravo sulud njen zahtjev neki. Te kada joj vratimo nazad njene riječi. E sad, tu se javlja još jedna greška koju većina ljudi radi. A to je da odmah poslije toga kreću pričati o svojoj usluzi ili proizvodu. Ali ni tu još nije vrijeme. Zašto? Želimo da klijent zamisli situaciju u kojoj mu se određeni problem iznova javlja. Što mu još više predstavlja frustraciju. Dakle, želimo postaviti možda pitanje, ok, kako ste do sad to rješavali, ili kako ćete sljedeći put to riješiti ako vam se dogodi. Neka opet prođe kroz taj problem. Neka vam kaže, ok, to smo do sad rješavali ovako, ovako i ovako. A što ako vam se dogodi ovo? Da, vidiš, nismo o tom razmišljali. Šta vi mislite, kako to možemo rješavati? Tek tada ide predstavljanje naše usluge ili proizvoda. Jer kad nas on pita da riješi određenu, da mu mi riješimo određeni problem ili situaciju, tek tada mi krećemo sa ponudom, to je s predstavljanjem svojih proizvoda ili usluge. Naravno, cijeli ovaj ciklus je mnogo kompleksniji nego što se sad ovako čini, ali ovo su donekle neke smjernice kojima bi se trebali voditi za vrijeme prodajnog razgovora. Još jedna stvar. Volim dodati ili možda samo preformulirati ono pitanje što sam već napomenuo. Hajde da premotamo ovo na kraj suradnje. Sad završili smo suradnju. S čime ste zadovoljni? To jest, što smo postigli na kraju ove suradnje? Ovim pitanjem malo detaljnije dobivam informacije. Malo ih pustim da se zamisle cijelu taj proces kako ćemo mi surađivati i kako to izgleda. Samim time im pomažem da oni u glavi imaju percepciju suradnje sa mnom. Ajde dobivam informacije s čim bi bili baš zadovoljni kad bi završili. I kad mi oni to kažu i ja to napravim, sve što su oni rekli, na kraju suradnje nema potrebe za prigovorima. Da verbaliziraju sebi i meni koji su nam točno ciljevi. I što nam je uistinu bitno da napravimo. Dakle, koji su to glavni ciljevi, a da se ne zapetljavamo u one popratne sitnice. Eto, nadam se da ti ovaj video pomogao kako bi razgovor s klijentima bio što brži, efikasniji i naravno uspješniji. Igrajte se. Pozdrav!